U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Zagreb se je priključio Europskom tjednu mobilnosti. Kako napreduju radovi na najpoznatijem zagrebačkom rotoru? Obilježen je Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Grad Zagreb 12. godinu zaredom organizira niz aktivnosti u sklopu Europskog tjedna mobilnosti. Ovogodišnja tema Kombinira i kreni motivira građane na razmišljanje o načinu prijevoza koji je najprikladniji za grad, a ujedno pridonosi očuvanju okoliša od štetnih plinova koje ispuštaju automobili. Ciljevi Europskog tjedna mobilnosti su obaveza svih građana da štite svoj planet kako bi se smanjila emisija štetnih plinova te on očuvao za buduće generacije. U ovom Europskom tjednu mobilnosti mi ćemo i opet promovirati zdrave stilove života, mobilnost unutar grada, ne samo putem osobnog automobila, nego javni prijevoz, bicikli, pješačenje i ostale aktivnosti. A ono što nas i ovoga puta posebno veseli, 70 ustanova, udruga civilnog sektora i opet se priključilo ovom Europskom tjednu mobilnosti, pokušavamo na sve moguće načine doprijeti do svakog našeg građanina. Program Europskog tjedna mobilnosti i ove godine uistinu bogat i raznovrstan. Svake godine se sve više udruga, tvrtke, organizacija, ustanova, vrtića želi uključiti. To zapravo znači da smo svih ovih 12 godina doprijeli do svijesti ljudi, da zapravo smo shvatili da ono što činimo danas za sebe, činimo sutra za našu djecu. Uključili su se domovi za stare gdje zapravo se žele osobe starije životne dobi svojim primjerom pokazati kretanjem po bliznicu, različitim aktivnostima, vježbama koje inače zapravo provode tijekom čitave godine kroz gerontološke centre. Tu je nezaobilazan dan bez automobila, što je i svrha zapravo svakog tjedna mobilnosti. Dio ovog događanja brojni su okrugli stolovi, kreativne radionice, škola trčanja, ali i edukacije. Tu su različite edukacije, posebice smo ponosni na edukaciju koju provodimo 12 godina nad vozačima i sa vozačima ZET-a, a tiče se osoba sa invaliditetom, jer moramo priznati da su one bile prve koje su ukazivale zapravo na ove probleme. Tu je edukacija naših najmlađih, znači djece, tu su različite biciklijade osim ove velike, Terry Fox, Maksimirske jeseni. Niz ovih korisnih, zabavnih i kreativnih akcija najbolji su način odvikavanja od ovisnosti o automobilu. Oko 100 radnika, koliko ih u prosjeku svakodnevno boravi na gradilištu, zaslužno je što radovi na zagrebačkom rotoru napreduju prema planu. Iznenadnih situacija do sad nije bilo. Do sad su izvedeni radovi na 60% izmještanja instalacija iz sredine rotora. Znači, još imamo mjesec i pol to da vrši do kraja i izvesti privremene prometnice u kompletu. A privremene prometnice se upravo završavaju, recimo, krajem drugog tjedna. Nakon toga slijedi, uvjetno rečeno, druga faza radova. Rušenjem podvožnjaka u središnjem dijelu rotora pristupit će se izgradnji dvije tunelske cijevi u dužini od 300 metara. Krećemo sa izvedbom zaštite građevne jame, jer je obodve tunelske cijevi su u nivou podzemne vode, pa treba napraviti dobru zaštitu građevne jame da se zaštiti od procurijevanja da bi mogli nesmetano raditi. Uspostaviti privremenu regulaciju prometa na trećoj najfrekventnijoj prometnoj točki u gradu, kroz koju dnevno prođe više od 100.000 vozila, dvije tramvajske i 16 autobusnih linija, nije nimalo jednostavan zadatak. Osim toga, nulta razina je i sjecište pješačkog i biciklističkog prometa prema svim ovim kvadrantima. Znači, znamo da na jugu postoje naselja, na jugozapadu postoje trgovački centri itd. Sve se to u stvari rješalo preko Remetinečkog rotora. Mi sada taj prostor zatvaramo. Ljudi su dosta opravdano, znači u okolici, samo susjedi Remetinečkog rotora su nezadovoljni. Mi neke njihove prolaze i zatvaramo, moramo i zbog područja gradilišta. Novom regulacijom prometa, priznaju odgovorni, najviše su izgubili pješaci i biciklisti. Budući da će upravo njihov dolazak do odredišta biti značajno produžen, u promet će uskoro biti uvedene i neke novine.
kod Trnskoga, znači danas postojeće tramvajsko stajalište kod Trnskog, znači postojeći pješački potoknik, mi ga iskorištavamo, znači tamo u zoni privremene prometnice ćemo napraviti, iskoristit ćemo dio tog pothodnika, u nastavku ćemo napraviti semaforizirani pješački prilaz sa najavom na, naravno na, da se pješaci najave svoj zahtjev. Isto ćemo stvoriti znači, privremeno stajalište na neki način da pomognemo ljudima koji u tom području žive da gravitiraju najbližoj stanici javnog prijevoza. Kako bi se građanima olakšalo kretanje ovim područjem u idućih godinu i pol dana, koliko bi radovi na rotoru trebali trajati, poradit će se i na kvalitetnijoj te pravodobnoj komunikaciji. Osigurati protočnost prometa do dovršetka rekonstrukcije rotora jednako je važno kao i sami radovi. Petnaeste Maksimirske jesen je manifestacija za osobe starije životne dobi. Više od 1000 umirovljenika, koliko ih se prijavilo novu manifestaciju, imali su priliku uz dobro društvo sudjelovati na likovnoj radionici, ribolovu ili pjevanju. A svi su pozvani da sklope nova prijateljstva i da se pridruže brojnim zdravstveno-preventivnim programima. Ovdje znači će biti prikazano stvaralaštvo starih generacija u punom opsegu. Dakle, sa svim mogućim s čim se bave stariji danas će biti ovdje prezentirano. Traži se uvijek mjesto više, međutim mi smo negdje ograničeni na tih 1500 osoba, ne širimo, ne pozivamo nove, radi toga jer ovo su nam stari gosti, vjerni gosti i uvijek nam dođu. Svečano otvaranje manifestacije nije propustila ni zamjenica gradonačelnika Zagreba, koja je istaknula važnost ove manifestacije. A ovo neka bude i pozivnica svim našim sugrađanima koji tijekom današnjeg dana mogu pogledati što su to umirovljenici s područja gradske četvrti Maksimir za njih pripremili, čime su se to bavili tijekom protekle godine, ali isto tako tu imamo i neke javno zdravstvene aktivnosti, prema tome može se izmjeriti tlak, šećer u krvi i slično, ono što nas zapravo sve na neki način zanima kako je naše opće zdravstveno stanje. U sklopu programa umirovljenici su mogli sudjelovati u zabavnim sportskim disciplinama, a saznali smo iz prve ruke koliko dugo su se pripremali i kakva su im očekivanja uoči natjecanja. Inače šećem po Maksimiru kad nije takmičenje. Je li ovo prvi puta? Prvi put, Erste Mal. I koja su vam očekivanja? Pa da se malo zabavimo, preveselimo, evo vidim naroda ima i tako. Lijepo vrijeme, društvo je, vidite, dobro. I nadamo se da ćemo pobijediti. A u čemu natjecanje? Košarka, pikado, bočanje. Kuglanje. Kuglanje, sve što bude, za sve smo spremni, naša cijela ekipa ovdje koliko nas je, za sve smo spremni. I koliko ste se pripremali? Pa dost dugo. Za sve sudionike tradicionalno je organiziran besplatan ručak i posjet Zoološkom vrtu. Nakon svog velikog jubileja, 50. obljetnice, PIF je nastavio prikazivati najbolje dostignuća lutkarske umjetnosti iz Europe i sa drugih kontinenata. Posjetitelji su tako mogli vidjeti od velikih spektakala do takozvanih malih formi, od značajnih predstava za odrasle pa sve do minijature za najmlađe. Teme su, na primjer, ove godine potraga za vlastitim identitetom, traženje sebe, ostvarivanje sebe, različitosti. Dakle, nešto što jest inače popularno sada i ljude to zanima. I lutkari su se vrlo uspješno uhvatili u koštac s time. Pomicanje i širenje granica lutkarstva, radionice izrade lutaka i programi na otvorenim prostorima grada razveselili su ne samo roditelje, već i djecu, koja su ove godine u funkciji dječjeg žirija ocjenjivale predstave. Kako su djeca kao suci? A to ne znamo, to ćemo vidjeti. Imamo naravno kao i uvijek dječji žiri. Do sada oni su pokazali, naravno da su to djeca koja nisu prvi put došla u kazalište. Ona prate i PIF i oni već znaju gledati. Oni potpuno su samostalni po svom ukusu. Oni biraju koja im se predstava najviše sviđa. Ponekad se meni u prošlosti znalo dogoditi da ja kažem divno što postoji dječji žiri jer su izabrali predstavu za koju ja mislim sam mislila da je najbolja, dok je veliki žiri to malo više nekako isfilozofirao. Ali u svakom slučaju oni pažljivo gledaju, vrlo, vrlo to ozbiljno shvaćaju i vidjet ćemo što će odlučiti. Ovogodišnji PIF je bio lutkarski inovativan i poticajan, tako da su posjetitelji mogli vidjeti najdrevnije i najtradicionalnije lutkarske tehnike – marionete. I to marionete na dugim koncima
koje su na našim prostorima viđene vjerojatno jedanput, pa sve do tradicionalnih ginjola i najrazličitijih stolnih lutaka. Manifestacija Gusti di Frontiera ili Okusi granice svake se godine održava u Talijanskoj Goriciji, a ovoga rujna sa 4 će se štanda predstaviti i naša zemlja. Na jednom od njih svoju će gastro i kulturnu ponudu izložiti i Hrvatska metropola. U natrpanom mom programu i ludilu kojeg imam, jer ja nisam savršen pa ne znam najbolje organizira vrijeme, onda imam uvijek puno posla, ja ću otići najmanje 2-3 sata u Goriciju, to je jedno 7-8 sati s putom tam i sim, da osjetim to na licu mjesta i da Turistička zajednica Grada Zagreba i predstavimo i turistički potencijal, gastronomski potencijal i agrokulturu. Na manifestaciji se očekuje oko 600 sudionika, a koja je njena važnost objasnio je gradonačelnik Goricije. Moram prije svega reći da sam ovdje došao i zbog osjećaja koji me vežu za Hrvatsku. Naime, moj otac je iz Pule, moja majka je iz Labina, a to je još jedan razlog zbog kojeg osjećam da moram Hrvatskoj ponuditi mogućnost da bude prisutna na tom našem velikom događanju Okusi granice. To je najveće događanje na sjeveru Italije i uključuje 350 štandova, 5 kontinenata i 50 zemalja, te očekujemo više od 700.000 posjetitelja. Stoga bih doista bilo šteta da Hrvatska ne dobije mogućnost da na tom događanju ne pokaže svoj veliki gastronomski i kulturni potencijal. Dodajmo da je sastanku dvojice gradonačelnika prisustvovao i veleposlanik Italije u Republici Hrvatskoj. Za sve one koji se pitaju kako je biti u invalidskim kolicima, imali su priliku sudjelovati u igrama mobilnosti koje su održane pod sloganom Preko boljeg upoznavanja do boljeg razumijevanja. Sudionici igara uz pomoć stručnjaka edukacijsko-rehabilitacijskih znanosti suočili su se s preprekama koje osobe s invaliditetom svakodnevno svladavaju. Igre mobilnosti osmislili smo već ima tome niz godina, jer smatramo da zdrave osobe koje se nisu susrele ni sa osobama s invaliditetom, ni sa njihovom problematikom, zasigurno imaju predrasude i nekakva svijest o invaliditetu nije im na zavidnoj razini. Prema tome, igre mobilnosti evo služe upravo tome da otklone predrasude i da podignu tu svijest o invaliditetu na malo višu razinu. Mislim da je ovo najbolji način da svi nekako osjetimo šta je to prava mobilnost u gradu i koliko nam je svima dostupna. Evo, pozivam i vas, predstavnike medija, ali i naše sugrađane da danas do 1, do 13 sati, ovdje na ovom improviziranom poligonu, probaju kretati se. Cilj igara prije svega je osvijestiti građanstvo da osobe s invaliditetom također sudjeluju u prometu. Ovo edukativno događanje jedan je od načina kako građanstvo upoznati s potrebama i teškoćama osoba s invaliditetom kad je riječ o kretanju gradom. Imamo demonstracije sa vožnjom u kolicima, običnim kolicima, električnim kolicima, zatim imamo demonstraciju sa bijelim štapom, odnosno kako se kreću slijepe i gluhoslijepe osobe po gradu, pa ćemo imati demonstraciju toga kako se kreću gluhe osobe. Iako je Zagreb sve više grad po mjeri osoba s invaliditetom, pješački prijelazi i spustevi u većini slučajeva nisu im dovoljno prilagođeni, no prisutne su i druge prepreke. Kad dolazim s autom u grad, jer sam ja vozač, i često nema slobodnih mjesta za osobe s invaliditetom, znači ona koja su žuto označena, pa se onda moram snalaziti nekako drugačije, a druga mjesta, redovna mjesta, nisu dovoljno široka, teško mi je nekad izvaditi van kolica iz auta. Često moram onda s nekim doći da mi neko pomogne, jer ne bih mogla izaći ili ući natrag u auto i tako. Znači, trebalo bi napraviti, raditi na tome da bude još više mjesta za vozače u kolicima ili da se napravi puno više parkirališnih mjesta općenito u gradu Zagrebu. Javne osobe, osnovnoškolci, srednjoškolci imali su priliku osjetiti što znače prepreke poput nogostupa, rubnjaka, žljebova koje osobe s invaliditetom moraju svladati, dok ih drugi ljudi i ne primjećuju. Zagreb je dobio još jednu fontanu, a riječ je o obnovljenoj fontani koja se nalazi ispred glavne zgrade Klinike za psihijatriju Vrapče. Svečanosti otvaranja fontane prisustvovao je i zagrebački gradonačelnik. Ravnatelj Klinike za psihijatriju objasnio je kako je došlo do ideje da se obnovi fontana. Ona je negdje demontirana, maknuta u stranu, negdje krajem 50. godina. Iza toga je napravljena ova
fontana, istina sa tri mlaznice. Onda je došao gospodin gradonačelnik, pa smo mu rekli evo da bolnica u suradnji sa gradskom četvrti hoće obnoviti ovu fontanu i da ćemo napraviti umjesto ona tri zahrđala, dakle šiljka, da ćemo napraviti tu pet, njih pet, odnosno šest. A onda je gradonačelnik rekao dobro, koliko daje bolnica, koliko daje mjesni ured, vijeće gradske četvrti, aha, onda kaže toliko daje i grad i evo neka bude i toliko ispalo, pa je sada imamo 10 mlaznica. Istaknuo je kako će ova fontana uljepšati prostor ispred bolnice. Ona će krasiti ovaj prostor i bit će na rado svim našim i zaposlenicima, jasno, ali u prvom redu pacijentima koji kada ulaze u bolnicu, onda će biti, evo, tako da kažem, osupnuti ljepotom te fontane. Za nov izgled fontane zaslužna je arhitektica Helena Nirić, koja je objasnila koji su se radovi izvodili na obnovi fontane. U postojeće korito postavljene su mlaznice koje, kao kod svake fontane, još malo treba da to se uskladi rad vode koja će tu žuboriti više pred ulazom u samu bolnicu. Obnova je trajala nekih 6 mjeseci. Fontanu je pustio u rad prvi čovjek grada Zagreba, koji je dodao kako je bilo vrijeme da se fontana ispred bolnice obnovi. Kada uredite sve, da bi bila sramota da to ostane tako ruinirano, a čovjeku dođete ispred kuće, ne trebate ići u kuću. Jer sad se može ovdje ispred kuće doći, a može se ići u kuću. I to je cijela filozofija. Sredstva za obnovu fontane osigurale vijeće gradske četvrti Podsused Vrapče, klinika i grad Zagreb, a gradski ured za mjesnu samoupravu financira uređenje ceste i vatrogasnog puta. Svake godine Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama obilježava se u znak sjećanja na ubojstvo koje se dogodilo 22. rujna 1999. godine, kada su na ročištu tijekom brakorazvodne parnice na Općinskom građanskom sudu u Zagrebu ubijene tri žene, supruga u brakorazvodnoj parnici, njezina odvjetnica i sutkinja. Nasilje najviše pogađa žene, ali nasilje je prisutno u svim dobnim strukturama, u svim obiteljima, bez obzira na socioekonomski status. Unatoč svim naporima društva, ali i Vlade Republike Hrvatske u usklađivanju zakonodavstva sa međunarodnim dokumentima te donošenjima različitih strategija, crne brojke ukazuju da se na prevenciji, ali i kažnjavanju nasilnika treba još dosta raditi, poručila je ministrica. U prvih 6 mjeseci 2018. godine imamo 5-6 ubojstava, a od toga su 5 žena i od toga je 4 žena od intimnih partnera. Prema zadnjim statistikama svjedočimo trendu brutalizacije obiteljskog nasilja, nasilja prema ženama, a kaznena djela su u porastu. Veliki problem je i blaga penalizacija počinitelja. Manje od 7% počinitelja dobilo je bezuvjetnu kaznu zatvora, istaknula je pravobraniteljica. Imali smo slučajeve gdje se počinitelj oslobađa odgovornosti ili mu se ublažava kazna zato što je obiteljski čovjek, a sudi mu se za obiteljsko nasilje. Ili je jedini hranitelj obitelji ili neke druge olakšice, ili da je javno poznata osoba. Ovakvi i slični apsurdi u hrvatskom pravosuđu nerijetko su razlog zbog kojeg žene ne prijavljuju nasilje. Stoga je potrebno nastaviti graditi kulturu nenasilja i raditi na prevenciji svih oblika nasilja nad ženama kako bi se osjećale sigurno, zaštićeno i ravnopravno u ostvarivanju svojih prava. Grad Zagreb tako već 12 godina putem odluke o davanju stanova u najam žrtvama nasilja osigurava adekvatno zbrinjavanje, istaknula je ovom prilikom zamjenica gradonačelnika Olivera Majić. Da je jako važno, osim prevencije, senzibilizacije, jako je važno i adekvatna financijska pomoć, pa time i pomažemo u suradnji sa udrugama, a i svim međuresornim i međugradskim uredima. U povodu svečanosti obilježavanja Nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, u Ministarstvu za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku održana je i panel diskusija s ciljem jačanja međuresorne suradnje u prevenciji i zaštiti od nasilja. Inkluzija, prema definiciji koja se može pronaći u Hrvatskoj enciklopediji, predstavlja stanje uključenosti nečega unutar određene strukture ili skupine. Suprotan pojam je pojam segregacije, prostorno odvajanje pojedine skupine na određenoj diskriminacijskoj osnovi. Ove su dvije riječi u velikoj mjeri odredile život zastupnika u Gradskoj skupštini, Renata Peteka. Prije 30 i više godina
I na našim područjima se krenulo sa dobom inkluzije. Prije toga je bilo doba segregacije gdje su djeca koja su imali određeni invaliditet ili su imali drugačije edukativne potrebe, one su bila odvajana i segregirana u zasebne institucije. A s druge strane, onda je došlo doba, dakle, gdje su djeca mogla ući u redovne grupe u vrtićima i redovne grupe u razredima. Ali nisu bila u potpunosti, dakle, ravnopravna, jer možda njihovo shvaćanje i poimanje kako bi se trebalo njima približiti određeno gradivo i znanje nije isto kao većini. Takvoj djeci, ako im se želi pružiti prilika za ostvarenje njihovih punih potencijala, nužno je pristupiti na drugačiji način. Stručna koordinacijska služba poput Centra za inkluzivni odgoj i obrazovanje u toj bi misiji imala upravo takav zadatak. Tu sad spadaju i djeca koja su napredna, dakle, djevojčice i dečaci, koji zapravo zahtijevaju možda dodatna znanja, dodatne materijale, a također i oni koji imaju određenih možda zdravstvenih poteškoća ili nekih izazova, pa možda sporije usvajaju gradivo, odnosno trebaju ga usvojiti na drugačiji način. U zagrebačkim dječjim vrtićima djece s teškoćama je više od 8, a u osnovnim i srednjim školama još 7000. Ovakve brojke više su nego oči dokaz koliko je jedna ovakva ustanova potrebna njima, njihovim roditeljima, nastavnicima i odgajateljima. Centar bi okupio stručnjake koji bi pružali potporu svim ovim navedenim dionicima te inkluzije. Oni bi pružali profesionalnu potporu, dakle, radilo bi se o stručnjacima koji baš mogu pomoći različitoj djeci. Mi imamo svake godine povećanje broja djece, na primjer sa određenim poremećajima pažnje, dakle ADD, ADHD ili djece u spektru autizma na razini godine između 10 i 17%. Dakle, to je ogroman broj i taj broj se povećava iz godine u godinu, stoga na to treba obratiti pažnju. Centar za inkluzivni odgoj i obrazovanje na prijedlog zastupnika Peteka dobio je potporu većine na posljednoj sjednici Gradske skupštine, te bi u iduća dva mjeseca sve pretpostavke za njegovo osnivanje trebale biti ispunjene. Ono što je jako teško i gradskom uredu, to je rad s roditeljima. Ima dolaze roditelji da se žale i ako stoje pred vratima dugo i po pet puta, onda će im ispuniti njihovu želju, samo da ih valjda više ne vide. Vjerujte da postoji takav centar. Ne bi se otvarala posebna odjeljenja. Ona se danas otvara u zagrebačkim školama. To je za mene strašan nazadak. Iz nadležnog gradskog ureda, Ureda za obrazovanje, nisu bili raspoloženi za razgovor o Centru za inkluzivni odgoj i obrazovanje, no daljnja procedura nije nepoznata. Ono što slijedi jest osnivanje radne skupine. Mogu maknuti i nas dvije koje smo inkluzivni stručnjaci, pa će to biti nešto, ajde tako. Dakle, sa radnom skupinom i odabirom ljudi se sve dešava. Inkluzija, uključivanje djece s teškoćama u redovit sustav obrazovanja, pitanje je svijesti društva. Kako pokazuju istraživanja, upravo je takav način odgoja najbolji za djecu, roditelje, a u konačnici i državu. Na redu je grad Zagreb koji bi ostvarili ovu inicijativu oporbenog zastupnika Peteka, postao predvodnik u Hrvatskoj i po ovom pitanju. Novi drugačiji izgled stadiona u zagrebačkoj Kranjčevićevoj ulici zasigurno će napuniti tribine navijačima, a nogometaši će imati ugodni teren za igru. Stadion je dobio i novi hibridni travnjak, te nove uređene tribine. Evo vidite i sami, svi ste se uvjerili da je ovo nešto prelijepo, da nam je ovo uistinu trebalo. I sam grad Zagreba i nogometni klub Lokomotiva su dali truda sa poboljšanjem infrastrukture kada je u pitanju i stolice koje sigurno da su potrebne za sigurnost na nogometnim utakmicama i za udobnost naravno i naših navijača. I prije svega ono što sam stalno govorio i prije, da su nam ovi tereni uistinu trebali. Koliko je bilo potrebno za obnovu terena najbolje zna izvršni direktor NK Lokomotive. Mi smo nešto i uložili u ostali dijelovi stadiona, kao što su stolice, kao što je prostor ovaj za lože i što je najbitnije, prostorije WC-a za gledatelje. Zagrebački gradonačelnik zadovoljan je obnovom stadiona. Po njegovom mišljenju ovdje će igrati vrhunski igrači. Red je da napravimo što više igrališta, a saniramo gledališta. Znači što manje gledališta, ali saniramo i gledališta. Ali izradimo novu infrastrukturu travnatu da djeca mogu igrati, da naši novi Modrići, naši novi Mandžukići, naši novi Lovreni, Rakitići, niknu na travnjacima diljem Hrvatske. Na sljedećoj utakmici, kada Lokomotiva i Rudeš budu domaćini, igrači će imati priliku uvjeriti se u kvalitetu terena, dok će im navijači pružiti podršku s novih udobnih tribina.